imali bolje uvertire za pravu senzacionalnu gusarsku bitku od dječjeg gusarskog dana? Sva što ste nam ovdje pripremili, pa šta sve to danas imamo za naše najdraže i najmanje gusare? Od prošle godine, dakle za sve naše najmlađe sugrađane, odlučili smo organizirati jedan poseban dječji dan, gusarski dan, dan malih gusara, baš zato što se djeca nekako našoj bitci najviše vesele i ovim danom smo zapravo sve aktivnosti prilagodili njima. Znate da sutra na velikoj bitci će biti preko 10.000 ljudi, da je uvijek gužva, ali danas je dan stvoren samo za njih, za njihovo uživanje, njihove igre i njihove radosti, tako da je zaista živo i radosno u Omišu danas. Što ste im sve pripremili, ajmo ovako ukratko objasniti našim gledateljima. Jedan sportski poligon kojim će mali gusari dokazati svoju sposobnost, hrabrost, snagu. Tu su nam kliški uskoci koji djecu uče gađati metu lukom i strijelom. Tu je Vera Mekinić, akademska slikarica koja radi body paint za djecu na temu gusara. Nakon ovog događanja doće i sami gusari upoznat djecu, podijelit će im slatke poklone, pozdravit se s njima, slikat se s njima i nakon toga je predstava dječja Ribar Palunko i njegova žena u organizaciji Centra za kulturu Omiš. Zaista jedna prekrasna dječja predstava. I za one najizdržljivije i malo starije, u 10 sati na ovom istom mjestu koncert Music Talents djeca koje vodi Tejana Kovačević, koja izvode poznata djela raznih autora i bit će zaista jedna ugodna, prekrasna ljetna večer u Omišu. Hrabri kliški uskoci spustili su se ovdje u Omiš kako bi našu dječicu naučili razne vještine. Šta ih to danas podučavate? Pa evo, danas smo pripremili malo im pokazati kako se gađali zuka i strele u ono doba uoči ove omiške gusarske bitke. Sutra će biti puno pucanje iz vatrenog oružja, a danas malo tradicionalno luk i strela. Kako se onda gađa iz luka i strele, je li to teško naučiti i kakvi su naši klinci u tome? Pa dosta su dobri, nije problem, mi to objasnimo na jednostavan način. Naravno, treningom usavršavanje dolaze sve bolji rezultati, ali za početak dosta su dobri i brzo to usvajaju. Imamo gusarsko oslikavanje lica, imamo učenje gusarskih vještina, imamo sportski poligon. Pa kakve veze ima sportski poligon sa gusarima? Pa naravno da bi bili gusari moraju biti sportaši. S obzirom da su oni jaki i lukavi i snažni bili, prije svega mora biti sport na prvom mjestu. Onda, kakvi su naši mali gusari sportaši? Odlični, spretni i sposobni. Kakvi moraju biti? Što su sve danas morali ovdje na poligonu odraditi? Pa imali su malo skoka odraditi, provlačenja, trčanja, skakanja u vreći i to je to. Malo balansiranja i dobro. I svi će dobiti gusarske diplome? Oće, na kraju ćemo se svi slikati. Vi ste danas oslikavali lica naših gusarica i gusara. Onda, šta su to djeca ponijela na svojim licima? Neke prilagođene motive, znači vezane uz Dalmaciju, uz gusare, vrlo jednostavne, tako da stigne se oslikati jer ih je bilo jako puno. I to su većinom bile, ženske su tražile srca mornarska, a muškići su tražili nekakve poveze preko očiju, brkove i bradicu. A kakve su bile njihove reakcije? Pa reakcije su bile savršene, djeca vole kreativnost, vole boje, vole da se nešto dešava na njihovim licima obojano i oduševljeni su u svakom slučaju. Danas u sklopu ovog dječjeg gusarskog dana imamo ne jednu, nego čak dvije predstave. Pa koga ste nam to sve doveli? U programu 28. Omiškog kulturnog ljeta imali smo nekih 15 predstava. Večeras smo doveli jednu fantastičnu družinu sa Visa, koja je u principu postigla uspjeh na školskom natjecanju Lidranu. Znači, oni će čistom mimikom odglumiti emocionalna stanja. Ta predstava je kratka, ne traje dugo, ali je zanimljiva što će na Vivaldija glumiti ono što nas odrasle tišti i gdje se mi odrasli možemo prepoznati, a djeca to često gledaju sa čuđenjem. Dakle, to je uvod. A druga predstava je predstava Ribar Palunko i njegova žena. To je tekst Ivane Brlić-Mažuranić, igra ga kazalište također Brlić-Mažuranić, kazališna družina iz Slavonskog Broda, profesionalno kazalište, koje će na jedan zanimljiv način biti uvod u sutrašnju veliku gusarsku bitku, jel, sa tom morskom temom, kako je Palunko saznao u svom životu što je plemenito, vrijedno i dobro, tako da će se i naši mali gusari u našem Omišu pogledati, znači, što je to dobro
u onome što nam nosi more. Inače, kao uvertira cijelog ovog morskog događanja, sinoć smo u Ilijskom sjemeništu imali izložbu kapetana Gorana Ercegovića, gdje smo imali nekih 40 maski, afričkih maski, i to zanimljivo je što je taj kapetan odlazio u sama plemena i iz tih plemena kupovao maske, tako da je to zaista jedan dašak onog daha Mediterana, jel? Putovanja dalekih kapetana, opet vezano za gusarstvo, jel? S tim da imamo izložbu, što svakako savjetujem svim našim vašim gledateljima da je pogledaju, to je izložba nautičkih pomagala koji su se koristili stari kapetani, zvjezdoznanci na svojim putovanjima, tako da imate sekstante, oktante, mjerače vjetra, dubinomjere, prve pečate, stare karte, razno razne rogove za maglu koji rade na nekakvim niskim frekvencijama. Znači, mi kao Mediteranci vratili smo se ponovo moru, što bi Ivanišević rekao, opet prilazimo moru pomirljivo. I kao šlag na kraju ovog prekrasnog Dječjeg gusarskog dana imamo nastup Music Talenta iz Splita. Pa onda, Teana, tko nam je to večeras sve došao i što ćete nam sve pjevati? Pa evo naših 14 mališana i jedna malo starija među njima kolegica. Pripremili smo jedan program kojeg svako ljeto izvodimo vrlo rado. Zove se prigodno Cantamos per voi. Tako smo spojili riječ na španjolskom i na talijanskom, budući da ćemo izvoditi poznate i latino hitove, hitove na španjolskom i talijanskom jeziku za sve omišane i za sve, nadam se, turiste koji će nas doći gledati.